Najbolje velikogoričke učenike osnovnih i srednjih škola danas se u gradskoj upravi primio gradonačelnik Velike Gorice Dražen Barišić. Bila je ovo prigoda da se učenike pohvale za njihov predan rad i poželi sreće u daljem školovanju. To je simbolika zahvale svim učenicima osnovnih škola ili svim profesorima, voditeljima i ostalom osoblju na kvalitetnom radu koji imaju u osnovnim školama u gradu Velikoj Gorici, a njih, podsjećam, ima oko 5800. Osmaše osnovnih škola očekuju prijave u srednje škole, dok maturanti srednjih škola nakon državne mature iščekuju upise na fakultete. Maturanti ističu kako su im velikogoričke srednje škole dale dobre temelje za nastavak školovanja. Jako dobre, pogotovo ova u Velikoj Gorici, stvarno je kvalitetna, profesori su stvarno više nego druželjubivi, stvarno su nam ko prijatelji, možemo uvijek ih pitati što nam nije jasno i zahvaljujem na svemu u svoje ime, a i ime svih, vjerujem, gimnazijalaca za tako dobro predznanje koje smo stekli u ovoj školi. Završetkom jednog dijela školovanja zadovoljni su učenici, ali i njihovi profesori i ravnatelji. Ravnateljica zrakoplovno-tehničke škole Draženka Kovačević kaže kako se samo jedan maturant nije prijavio za državnu maturu, što znači da maturanti žele nastaviti školovanje na fakultetu. Atraktivno je naravno što se može po završetku četvrtog razreda i potražiti posao, da li u zračnoj luci, u nekoj aviokompaniji ili... Osam gradskih osnovnih škola pohađa 5800 učenika, a u Velikoj Gorici posljednja se škola izgradila prije 20 godina. No i to bi se uskoro trebalo promijeniti. Ovo su povijesne godine za osnovno školstvo u Velikoj Gorici. Eto, ove godine, kao što kažete, svjedočimo otvorenju i proširenju osnovne škole u Ščitarjevu, dogradnji nove moderne sportske dvorane. Očekujemo da kroz kojih mjesec počinu radovi, dakle u Novom Čiću, na gradnji prve nove velike osnovne škole kapaciteta 550 do 600 učenika, koja bi dakle trebala u roku godinu dana ili za početak nove školske godine sljedeće godine biti otvorena i završena, i time bi nakon 20 i nešto godina dobili prvu osnovnu školu na ovom našem gradskom, širem gradskom području. Rasteretila bi se osnovna škola u Vukovini koja sada ima 1100 učenika.